da mi u karijeri nije bilo ljepše raditi u jednom klubu gdje savršeno sve funkcionira. Počevši od toga da smo jedna momčad koja je vrlo mlada, ako uzmemo Sopića i mene, gdje momci rade dobro, ponašaju se dobro i gdje oni sami moraju biti toga svjesni da danas sutra imaju otvorena vrata Dinama i prve momčadi Dinama. Prema tome, sigurno da smo Sopa i ja postavljeni tu da ih usmjeravamo u svemu tome zajedno, skupa sa našim trenerima, i nadam se da u tome ćemo uspjeti i da uspijevamo kroz ove utakmice i kroz ovo prvenstvo. U našoj momčadi ima toliko potencijala kroz određeno vrijeme da oni mogu kroz dobar rad i prvenstveno kroz prvu ligu gdje je natjecanje puno zahtjevnije i konkurencija je veća nego u drugoj ligi ili bilo gdje drugo u juniorskom stažu, ali bio bi nepošten da izdvojim sada neke pojedince. Mislim da oni svi skupa imaju, njih koliko ima, 16-17, svi skupa da imaju sigurno iste šanse da završe u prvoj momčadi Dinama. Ali kad me se pitalo, moje neko osobno mišljenje, mislim da im ovim ostalima može vodilja biti primjer kako je se radi na treningu i koliko se žrtvuje za trening je mali Šime Vrsaljko. A onda ću kasnije nabrojati i ostale sve koji su u istom rangu kao on. Ne znam, počeši od Muse, Bagarića, Antolića, Jelića, Peke, sve su to igrači koji danas sutra mogu biti nosioci igre.